Ono čemu smo svjedoci u zadnjih dana, tjedana i mjeseci, to je velika rasprava o mogućim scenarijima razvoja Europske unije. Uostalom i Europska komisija sama je izdala takozvanu bijelu knjigu i analizira nekoliko mogućih scenarija, nekoliko mogućih modela, od onog najlabavijeg oblika povezivanja samo kroz zajedničko tržište, pa sve do konfederalnog modela ili čak stvaranja pandana Sjedinjenim državama, a to su Sjedinjene europske države. Dakle, 5 je mogućih scenarija, najizgledniji je onaj koji predviđa Europu više brzina. Sad u tom scenariju same države bi analizirale i odlučivale do koje dubine, do koje mjere će ići u integraciju. Taj model de facto već živi na terenu, jer eto, postoje zemlje koje su u Schengenu, postoje one koje to nisu, postoje zemlje koje su u eurozoni, postoje zemlje koje i dalje imaju svoje nacionalne valute, kao što je primjerice Hrvatska. Ono što se postavlja kao pitanje je kako će se stvari s Europskom unijom razvijati u budućnosti. Je li se nakon potresa uzrokovanog Brexitom, prije svega zahvaljujući Macronovoj pobjedi u Francuskoj, Unija ipak stabilizirala? Što će se događati u drugim zemljama? Hoće li eventualna pobjeda Beppe Grilla u Italiji ponovo zaprijetiti raspadom? Kako se u takvim okolnostima treba postaviti Hrvatska? Koliko je koristi cijelom našem gospodarstvu, osobito naravno hrvatskim izvoznicima, donio ulazak članstvu u Europskoj uniji i što trebamo činiti u buduće? Čitav niz pitanja se nameće na početku ove rasprave u kojoj sudjeluju Martina Dalić, potpredsjednica Vlade i ministrica gospodarstva, Marko Jurčić, savjetnik predsjednice za gospodarstvo, Marijana Ivanov s Ekonomskog fakulteta u Zagrebu, makroekonomistica. Uvijek vas evo najavim, a Marijana? Nakon toga ovdje je gospodin Davorin Štetner, predsjednik Hrvatske mreže poslovnih anđela, ovdje je i bivši ministar financija, danas saborski zastupnik Boris Lalovac i naš domaćin Darinko Bago. Sad, ovo je interaktivna rasprava, vi ste važniji od njih. Dakle, vi ste ti koji su pozvani ovdje sudjelovati, trebate dignuti ruke. Nakon toga ću ja prići s mikrofonom bežičnim mojim ovdje do vas. Predstavit ćete se i postaviti kratko, jasno i koncizno pitanje. Ali prije toga idemo jedan krug ovdje na pozornici. Profesorice Ivanov, krenut ću od vas. Europa više brzina. Jedni jesu u eurozoni, drugi nisu u eurozoni. Sad neki kažu da je Juncker ima ideju, nakon ove drame s Brexitom, nakon svega što se događalo u Francuskoj, što će se dogoditi eventualno u Italiji, pokušava jače, snažnije ujediniti tu uniju i pokušava ovih nekoliko zemalja koje imaju svoje valute ubrzano ubaciti u eurozonu. Je li to dobro ili loše za nas? Je li dobro ili loše za ove ljude koji izvoze u tu uniju? Pa s obzirom na to koliko je Hrvatska visoko euroizirana zemlja, mi smo jedne od onih novih članica Europske unije koje od uvođenja eura i ulaska u eurosustav sigurno ćemo imati najmanje štete, a praktično onda ćemo imati najviše neto koristi. Znači, nestaju ovi problemi koji se tiču valutne klauzule, nestaje problem činjenice da nam je 70-80% javnog duga denominirano u stranoj valuti, sam inozemni dug prestaje biti toliki teret jer on je dominantno u stranoj valuti. To zapravo znači da za visoko euroiziranu hrvatsku ekonomiju je zaista poželjno ući u eurozonu. Ali ima tu i drugih nekih benefita. Ja zaista očekujem da nakon ulaska u eurozonu ćemo uživati i niže kamatne stope, to znači manje troškove zaduživanja. Premija rizika će nam sigurno pasti, jer kada se nama gleda premija rizika Hrvatske, ne gleda se samo činjenica koliko je nama visok javni dug u BDP-u ili koliko je nama inozemni dug u BDP-u. Problem najveći je što je nama toliki dio duga denominiran u stranoj valuti i problem je između ostalog i taj što HNB cijelo vrijeme mora održavati stabilnost tečaja radi financijske stabilnosti, a cijenu te politike vidimo zapravo izvoznici ju najbolje osjećaju, često puta ih ta aprecijacija itekako pogađa. A za njih stabilan, odnosno fiksan tečaj, barem znači pravila igre koja su vam poznata. Ne strahujete od promjena tečaja tijekom vremena. Ovdje nam je viceguverner, nešto kasnije ćemo i njega prozvati iz prvog reda, nadam se da je spreman na to. Međutim, sad postoje neki analitičari koji kažu čekaj malo, ako imaš nacionalnu valutu, onda imaš neku polugu u kojoj možeš voditi suverenu politiku, pa kažu između ostalog da Grci imaju drahmu, ne bi bili toliko drami. Jednostavno bi oslabili drahmu i učinili svoj izvoz konkurentnijim i prije bi izašli iz krize. Je li to točno? Da smo mi SAD i da nam je inozemni dug u dolarima, da nam je javni dug u dolarima, da nam je dolar valuta uvoza i izvoza, onda za nas pitanje održanja neovisnosti monetarne politike i vlastite valute svakako bi gledali drugačije. Znači, od toga bi imali koristi.
U ovom trenutku zbog tih naših specifičnosti ja osobno mislim da su koristi veće od štete, a najveću štetu koju zapravo vidim od uvođenja eura vidim u kontekstu toga da Hrvatska ponekad ne konvergira europodručju, odnosno glavnim zemljama prema kojima se vodi monetarna politika ECB-a kao što su Njemačka, Francuska, Italija. Ako mi divergiramo, onda nama zajednička politika koju vodi ECB može biti štetna. Jer ako naš poslovni ciklus nije usklađen sa onima prema kojima se ravnja ECB, onda nam se može desiti grčki scenarij. Zbog toga je Grčka došla u takvu situaciju u koju je došla. I jasno, tu je bila i kriva procjena rizika da to što koristi euro ne znači da je jednako rizična kao jedna Grčka. Gospodine Lalovac, što vi kažete na ovo? Vi ste bivši bankar koji je zaratio s bankama kad je došao na vlast, pa nije baš da su vas voljele. Voljeli su vas dužnici u švicarcima. Ulazak u eurozonu bi donio neke olakotne okolnosti, najviše tih valutnih klauzula koje su ubijale ljude. Kako vi na to gledate? Pa evo možda mali lagani uvod, ovo što ste rekli, zašto se uopće priča sad u Europi sa više brzine, upravo što ste vidjeli u mnogim zemljama, ne samo u Italiji, Francuskoj, Njemačkoj, sad su izbori, bili su u Nizozemskoj, antievropsku politiku. Znači antievropsku politiku i pogotovo nekakav rat u eurozoni, pogotovo zbog tog vraćanja grčkog duga koje je i Njemcima u nekakvom njihovoj percepciji da oni u tome sudjeluju, a s druge strane Grcima da su oni trebaju još toga puno više naplatiti. U Hrvatskoj, na sreću, bez obzira na ove situacije, ja se nadam da će vlada biti bez obzira što sam u opoziciji, da će odraditi mandat do kraja, jer nam treba ta stabilnost. Takve politike u Hrvatskoj, koliko god mi govorili i ljutili se na nekakve nestabilnosti, takve nestabilnosti za hrvatsku ekonomiju nema. Znači nema nekakve snažne antievropske politike, znači nema neke snažne protiv eura, uvođenja eura, tako da ukoliko bi pitali i vodeću stranku i nas kao glavnu opozicijsku stranku, tu smo, ajmo reći, usklađeni. Koja je vodeća stranka u državi? HDZ. Aha, ali to problem. A glavna opozicijska stranka? Pa SDP, znate koliko ima mandata svaki, znači to nije uopće problem reći, međutim, mi ćemo se tu vrlo složit ćemo se u tome i tu nećemo da kažem jednim drugima trebali podapinjati noge, zato što mislim da je to bitno zbog ove dijele stabilnosti, jer ukoliko imate ovo što se sad događa u Italiji, znači gdje oni govore da će povući se iz eura, gdje govore da će jednostavno antievropsku politiku tako voditi, vrlo je teško sastavljati, uopće participirati u Europskoj uniji. Tako da što se toga tiče, znači ima nešto i dobroga u Hrvatskoj u tom političkom dijelu, da ipak postoji jedno vrlo visoko suglasje i što se tiče uvođenja eura i što se tiče nastavka integracija. Mislim i kada bi pitali bilo kojeg političara, mislim da bi bilo koje stranke da bi težili tome da ne bude Europa sa više brzina. Zašto? Zato što Hrvatska je sve tak počela koristiti benefite Europske unije. Znači vidimo i ovaj gospodarski rast koji je sada... Mislite da će neko to nas pitati, da će Merkel i Macron nas pitati treba li Europa više? Pa gledajte, nije bitno hoće li nas pitati, bitno je šta ćemo mi reći njima, da li smo mi ti koji ćemo i kroz ovaj nacionalni program reformi i kroz naše politike jasno se odrediti da želimo gdje želimo biti, jer oni će sigurno svaku od članica, mi smo njima tehnički, statistički nismo toliko bitni da bi im stvarali određene probleme, međutim sigurno smo tamo za stolom i trebamo participirati. Ono čega se jedino bojim, ukoliko bi bila Europa sa više brzina, kakav bi bio onda pristup Hrvatske europskim fondovima. Znači to je ono što je naši nekakvi strahovi, da li bi sad to ponovo nam ili smanjili taj udio i tako dalje, tu imamo zajednički stav da bi, i zato i težimo tom jednom jedinstvenome tržištu gdje koristimo pune benefite Europske unije. Jer gledajte, od 2003. sad 2013. do 2017. sad se tek počinje koristiti ovaj dio GDP-a koji raste, koji bi trebalo, koji su sve zemlje 2004. Nove članice u potpunosti iskoristile. Znači Hrvatska po prvi put sad počinje koristiti pomalo te benefite, a znamo da smo bili u toj teškoj krizi. Zbog toga je bitno da politike u Hrvatskoj vrlo jasno se odrede prema tome da želimo euro, da želimo još jače integracije, jer smatramo da to doprinosi našem gospodarstvu, našem izvozu svakako, i jer smo mi jedna mala otvorena zemlja u kojoj bilo kakve protekcije, bilo kakve nekakve brzine, gdje bi mi stali u drugi, treći ili četvrti razred, to bi za nas bilo pogubno, jer mi nismo velika ekonomija da to mi sebi možemo priuštiti i zbog toga jedna otvorenost, kakva je, a izvoznici nam upravo pokazuju tu jednu otvorenost prema Europskoj uniji i oni najbolje zapravo poznaju europsko tržište. Mislim da samo u tom kontekstu, što se tiče politike, neće biti nekakvih problema, kao što imaju, a vidjeli ste kakva je bila
šta je bilo u Francuskoj, šta je bilo u Nizozemskoj, koliko su strahovali i sad u Italiji, to su veliki strahovi šta će se dogoditi. Tamo su već veliki snažni pokreti koji to sve mogu srušiti i krenuti u suprotnom pravcu. U slučaju Brexita to se ticalo vjerojatno financijske situacije, ali bojim se da u slučaju Njemačke, Nizozemske se više tiče migracija, odnosno tog velikog vala koji stiže iz Sjeverne Afrike, iz Bliskog istoka. Ali vratimo se malo na sam euro. Potpredsjednice, vi ste se jasno opredijelili da ste za ulazak u eurozonu. Međutim, onda kad se pita stručnjake, oni kažu, pitanje jesmo li mi spremni, jer bi imali sad u ovom trenutku više štete nego koristi i kako se za to treba pripremiti. Što vi kažete? Pa ja mislim da su i profesorica Ivanov i kolega Lalovac već istakli neke bitne elemente ovoga odgovora. U odvagivanju troškova ili koristi uvijek će biti i nekih teoretskih nedostataka, biti će naravno i niz koristi. Mislim da svaka iole objektivnija analiza pokazuje, i to ne jučer, ne danas, to je stanje već godinama, da je u stvari Hrvatska jedan prirodan kandidat za eurozonu, upravo zbog svega onoga što ljudi koji sjede u ovoj dvorani vrlo dobro znaju i svakodnevno se sa tim bore u praksi, a to su posljedice velike euroiziranosti ekonomije i činjenice, dakle najjednostavnijim rječnikom rečeno, da Hrvati štede u euru i da onda iz toga proizlaze sve druge stvari kako u bilancama banaka, tako i u bilancama poduzeća. Ulazak u eurozonu nesporno donosi smanjivanje određenih troškova poslovanja s jedne strane, ali sa druge strane donosi i ekonomiji te koristi velikog monetarnog područja. Eurozona je osnovana, eurozona je formirana kako bi europske zemlje mogle uživati koristi velikog monetarnog područja i u suštini upravljati u onoj mjeri kojim je to moguće svojim monetarnim uvjetima i na kraju konca i svojim tečajnim uvjetima. Ono što se kod nas u odnosu na kunu i euro vrlo često raspravlja. Zato jer su europske zemlje ustanovile da svaka od njih pojedinačno je u stvari bila mala ekonomija i nije mogla voditi vlastitu monetarnu politiku, neovisno o tome koliko je Njemačka individualno jako gospodarstvo, Nizozemska, Francuska, ali u konkurenciji sa nekim drugim velikim monetarnim područjima europske su države pred 20 godina zaključile da im je puno korisnije stvoriti zajedničko monetarno područje. Tako da, imajući u vidu našu malu ekonomiju, malu državu, ja držim da su prednosti ulaska u eurozonu značajno veće od nedostataka, zato jer zbog strukture mi ne možemo koristiti i ne možemo voditi nezavisnu monetarnu politiku i koristiti te neke... Čekajte, kakav nam je onda suverenitet ako ne možemo nezavisnu monetarnu politiku? To je jedno od obilježja države, vođenje nezavisne monetarne politike. To je pitanje suverene države, nije li? To je pitanje ograničenja koje proizlazi iz činjenice da se 80% štednje nalazi u euru, što znači da Hrvatska narodna banka u stvari djeluje tek na nekih 20 do 30% ukupne monetarne mase u Hrvatskoj. Idemo čuti što ona to kaže, Hrvatska narodna banka. S nama je viceguverner Vedran Šošić, ustanite da vas ljepše vide. Vi u stvari najviše navijate za ulazak u eurozonu, ne dam vam mikrofon, ja ću da. Dakle, najviše navijate za ulazak u eurozonu iz jednostavnog razloga jer bi se tako riješili neke stigme, stalno vas napadaju, tuku, percipiraju vas kao, ne znam, neku skupinu zlih ljudi koja pomaže uvoznom lobiju, a sirote izvoznike gazi jer je kuna užasno skupa, evo 7,5 kuna za euro. Treba li nekako deprecirati kunu? Je li trebalo voditi neku aktivniju politiku kojom biste pomogli izvoznicima? Molim mikrofon da bude upaljen. Kuna je lagano deprecirala do prije 2-3 godine dok su postojali pritisci na deprecijaciju kune. Kažu da je realni tečaj bio, ne znam, 8,5 kuna. Pa mi trenutno, kao što smo vidjeli i gospodin Bago je pokazao, imamo višak na saldu
tekućeg i kapitalnog računa, otprilike 4% BDP-a, čak i ako uklonimo onaj dio gubitka banaka koji ćemo morati eliminirati. Znači, bit će saldo ove godine i nešto veći. Znači, imamo višak, mi otplaćujemo dugove, banke se dosta snažno razdužuju, država se više ne mora zaduživati u inozemstvu, čak se i nefinancijska poduzeća razdužuju u inozemstvu. Znači, imamo višak deviza i zbog dobrih izvoznih performansi i zbog dobrih turističkih performansi. Zbog slabih ulaganja. I zbog nešto malo imamo europske fondove koje je spomenuo gospodin Lalovac, koji jačaju, koji su nešto više od 1% BDP-a neto trenutno, a mi vjerujemo da će vrlo brzo dostići razinu od 2% BDP-a. To su sve tokovi koji guraju tečaj u pravcu aprecijacije. Naravno, ako bi se pojačala inozemna izravna ulaganja, to će još rezultirati jačom aprecijacijom. Znači, vi niste skupina zlih ljudi koja želi pomagati uvozni lobi na račun sirotih izvoza. Ovako kako vi govorite, zapravo i naši najveći kritičari bi trebali podupirati euro zato da se riješe loše monetarne politike. Oni hoće da vi oslabite kunu. Mi smo raspravljali, jako puno smo raspravljali i o tome koji je trošak zapravo gubitak monetarne. Radimo na eurostrategiji. Znači, ono što je u toj eurostrategiji nije to nikakva tajna, i profesorica Ivanov je i u raspravi su spomenuti ti elementi troškova i koristi. Znači, svako može napraviti ko ima nekakvu minimalnu razinu kompetencija makroekonomskih, može napraviti za sebe analizu troškova i koristi. Mi radimo malo, pokušavamo dati malo ipak detaljniji pregled i ponuditi malo bolje možda kvantifikacije nego što se može na prvi pogled vidjeti. I ono što smo također raspravljali pri toj izradi eurostrategije je onome što Hrvatska narodna banka je radila i što će nastaviti raditi nakon ulaska u eurozonu. Znači, mi smo... A kad je taj ulazak po vama optimalan, idealan? Ako Juncker ne pogura stvari? Pa nije dobro postavljati godinu prije nego što se neke prepreke otklone. Vi ste političar postali. Puta. Pa dajte, recite što mislite. Nisam, ja bih vam rekao da postoje... 2020, evo, to je rekao vaš šef. Da se može analitički, mislim da je malo kasnije govorio kao potencijalni termin. HNB je dio autonomije izgubio već ulaskom u Europsku uniju. Mi već moramo se konzultirati kod uvođenja novih mjera monetarne politike. Mi se već sada konzultiramo s Europskom središnjom bankom i mi već praktički sada trebamo tražiti nekakav njihov placet. Bez obzira na to, HNB je, po našem uvjerenju, jako puno radio u dosadašnjem razdoblju. I u razdoblju buma kad je ograničavao plasmane i u razdoblju krize kad je kreirao jako veliku likvidnost i kunsku i deviznu prije svega, zato što je sustavu trebalo deviza, i sad još uvijek ocjenjujemo da možemo voditi ekspanzivnu monetarnu politiku i dalje je vodimo. I u budućnosti, čak i kad uvedemo euro, mi ćemo nastaviti voditi makroprudencijalnu politiku, znači nešto što smo... Makroprudencijalnu. Znači, nametanje različitih ograničenja bankama u fazi buma, kao omjer recimo vrijednosti kredita i iznosa kredita i vrijednosti imovine, omjeri kredita i prema dohotku, različita ograničenja poluge, financijske poluge u bankama, tako da kreditiranje se i dalje može ograničavati u razdoblju buma, tako da se ne jave onakve neravnoteže kao što su se dogodile u Grčkoj, da se izbjegne taj scenarij. Naravno, ne može to makroprudencijalna politika sama napraviti, treba i druge politike, i fiskalna i strukturne politike poduprijeti. Gospodine Bago, ovo zvuči dosta logično sad što smo čuli od viceguvernera. Vi izvoznici i što gledate samo svoju korist. Dakle, vi bi da oslabi kuna pa da budete konkurentni, da bolje izvozite. Šta je sa svima onima koji imaju kredite u valutnoj klauzuli? Šta je sa sirotnim građanima koji ovako ne mogu vraćati kredit? Hoće oni na ulici ostati ili ne mogu splaćati stambeni kredit? Pa nije baš to tako. Hrvatska narodna banka, ja sam to i neki prošli put rekao, živi u jednom drugom svijetu nego što mi hrvatski izvoznici živimo. Oni žive u svijetu kako ne, a mi živimo u svijetu kako da. To je bitna razlika. Dakle, oni su u poziciji kako ne i to samo kako ne u jednom segmentu. Dakle, prvo bitno je znati šta Hrvatska narodna banka nadzire, kontrolira i na što utječe. Hrvatska narodna banka utječe samo na kreditne institucije. Dakle, što se tiče ostalog financijskog sektora, to je pod nadzorom HANFE. I na taj dio ne utječe. A istovremeno udruge, dakle banke kao holdinzi imaju kod sebe i
štedni dakle dio i imaju i ovaj preostali financijski dio, imaju factoring, leasing, nadziru fondove i tako dalje i tako dalje. Teško može neko ko nadzire samo jedan segment, uzmite to kao nogomet, da vi nadzirete samo jednu stranu terena, pa sigurno da vam po drugoj strani terena igrač prođe i uvijek ćete dobiti gol. Dakle, to je jedna pozicija u kojoj se nalazi Hrvatska narodna banka i drugo, što je cijelo vrijeme se razgovara o tome kako ne. Dakle, mi koji živimo na tržištu, koji vodimo poduzeća, mi bi isto tako mogli reći, ne da se, ne može se. Imamo cijeli niz elemenata reći zašto mi nismo konkurentni u svijetu, zašto mi nemamo rješenja koja su najmodernija, najsofisticiranija i tako dalje i tako dalje. Međutim, to niti vlasnici koje mi zapravo, za koje mi radimo, a niti radnici to ne pitaju, a ni država. Država traži svoj porez, prirez, doprinos, dakle, svi oni to traže i mi imamo taj mentalni sklop kako da. Kad bi se to promijenilo, evo vam jedan primjer. Dakle, ja sam bio na novčarskom tržištu gdje je guverner vrlo dobar govor imao i govorio je o jednoj anketi o tome šta su prepreke za daljnji rast gospodarstva i jedna od zadnjih prepreka navedena je, dakle, najmanja je financije, investicije, novca ima koliko nam treba i tako dalje i tako dalje. I to se meni činilo vrlo logično. Ali onda sam otišao na jedan skup gdje se govorilo o digitalnoj ekonomiji, gdje su predstavljana digitalna ekonomija Europske unije i vidi vraga što se tiče investicija i dostupa financijskom sektoru, Hrvatska se nalazi na 27. mjestu, predzadnja. Dakle, predzadnja. I to je razlog zašto mi ove godine nismo radili nikakvu anketu. Ako radimo anketu i ako mi po toj anketi pokažemo da to nije baš tako kao što je to rečeno na tržištu novca, onda je to naša riječ protiv i to je tako, mi udruga, ovo Hrvatska narodna banka i tako dalje. Imam, čak ako treba mogu to pokazati i na slajdu, dakle, Digital Scoreboard 2017. godine od ne znam nija koliko mjera, jedna mjera je dostup investicijama i financijskom sektoru, Hrvatska jedina iza Hrvatske je Malta. Sad, to vam govori o našim različitim svjetovima. I dok god ti svjetovi budu takvi, ovako će funkcionirati. Nadalje, dok god mi budemo imali situaciju da postoje dva dijela financijskog sektora koji se praktički skoro ne koordiniraju. Koordiniraju se tako što zakon kaže da se o njihovim sastancima mora voditi zapisnik. Dajte, molim vas, pa to je ispod svakog nivoa da u zakonu stoji da se mora voditi zapisnik. A onda odete u Finsku, onda tamo ustanovite da istu tu funkciju obavlja institucija koju vodi Olli Rehn, znamo ko je bio Olli Rehn, koja broji 200 ljudi, koja vodi brigu o svim aspektima novca koji ulaze i izlaze u Finsku. Koje to dvije institucije razmjenjuju zapisnike, nisam shvatio? Pa Hrvatska narodna, postoji zakon o, kako se zove zakon o... Vijeće za financijsku stabilnost. Vijeće za financijsku stabilnost u kojem ulazi Hrvatska narodna banka, ulazi HANFA, ulazi Ministarstvo financija i tako dalje. Oni se moraju sastajati. Zakon je vrlo kratak i oni moraju razmjenjivati informacije i tako dalje. Dakle, naprosto to su otežavajuće okolnosti koje imamo i s kojim se ova vlada suočava. Dakle, moramo biti svjesni da je pozicija ove vlade u usporedbi sa svim drugim vladama 3 stepenice ispod najniže koja je nekad bila. Tu je bivši ministar financija, ne znam da li će se on složiti sa mnom oko toga, ali imamo situaciju u Agrokoru koja nije rezultat ovoga što se danas desilo, to je rezultat od ranije. Imamo situaciju u svijetu koja se dešava da se stalno stvaraju krize. Prvo nam je nestalo tržište Sjeverne Afrike, sad će nam nestati tržište Bliskog istoka, to su sve tradicionalno naša tržišta i tako dalje. Dakle, to je drugi segment. Treći segment, cijelo gospodarstvo se ubrzava, mi imamo nestabilne vlade i nismo radili, bolje rečeno, ništa na tome. Dakle, hrvatska vlada nasušno treba stabilnost da počne raditi.
i da ovakve anomalije, dakle ovo što govorimo o anomaliji, nije to rezultat niti ovog guvernera, niti njegovog zamjenika i tako dalje. To je naprosto zakonodavni okvir koji treba mijenjati. Gospodine Jurčiću, kako se ured predsjednice tu može uključiti? Doduše, predsjednica Republike ima ovlasti nad vanjskom politikom, ima ovlasti vrhovna zapovjednica nad dakle, obrambenom politikom, ali nema ovlasti na gospodarstvu i financijama. A? Da, točno je. Izvršne ovlasti su tu dosta ograničene. Zapravo, vi možete govoriti? Možemo dvije stvari. Jedna je malo praktičnija, to je biti zaista gospodarski diplomat koji će vrlo komercijalno i praktično promovirati naše tvrtke, naše proizvode, naše projekte, naše ugovore naših tvrtki prema vani. Što se radi? U komunikaciji sa svim državama, u posjetama, državnim posjetama svakoj državi gdje se ide, to je uvijek jedna od najbitnijih tema i kao svi drugi državnici danas, kao što je Trump napravio u Saudijskoj Arabiji, vrlo se jasno želi identificirati. To onda više nije turistički let kao nekad. Idemo sad kompletna delegacija, velike kompanije, čarter i sletimo, ne znam, u neki veliki bliskoistočni grad, malo pogledamo što ima, dobri restorani i to. A? Naša intencija je da budemo što praktičniji, konkretniji, što je moguće. Od Švedske, Irske pa do Katra, Kuvajta, Irana, Azerbejdžana. Naglasak se uvijek stavlja na konkretne tvrtke. Što je palo na pamet? Katar je sad u potpunoj izolaciji, ili tako? Sada je, da. Dakle, treba im svega. Treba im uvijek svega. Sad je to teže dostaviti. Dvorana puna izvoznika, imate Saudijsku Arabiju, okružila ih, treba im svega. I možda preko Turske koja šalje avione, da. To su stvari koje se moraju... Ja se ispričavam, ja bi ipak upozorio da je u Kataru i oko Katara krajnje ozbiljna situacija, da vrlo oprezno idete prema Kataru, da se može doći do eskalacije, s jedne strane Katar, Iran, Sovjetski savez, Rusija, pardon, ja živim u nekom svijetu. Zemlje okolo, bivše također će podržati Sovjetskog saveza, ovi stanovi dole, dakle to je jedna velika sila, s druge strane Evropska zajednica i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države, može se vrlo lako desiti da uskoro dođe i ako se nastavi ovakva politika da dolazi do embarga od strane Sjedinjenih Američkih Država za izvoz roba, nakon toga će Europska unija to slijediti. Dakle, to je jedna eksplozivna situacija i svakako ko ide tamo, nek to radi širom otvorenih očiju i vrlo oprezno. Dobro, i oko naplate, završite nisam. Pardon, ispričavam se. Ne, sve pet. Da, htio sam reći, jedan krak je taj, vrlo operativan, a drugi dio djelovanja je upravo dizanje tema za koje se zaključi da zaslužuju pozornost u javnosti, dizanje njih u javnom prostoru, kroz medije, kroz ovakve skupove, nametanje određenih detalja koji možda nisu toliko u prvom planu. Što biste vi prvo napravili da ste u poziciji moći i da možete pomoći izvoznicima? Biste li išli recimo na neko slabljenje kune? Kontroliranu inflaciju, deprecijaciju? Mislim da ono što ste malo prije rekli, zašto nemamo upravljanje monetarnom politikom, mislim da upravo diskusija oko kune pokazuje koliko nemamo upravljanje monetarnom politikom. Predsjednica je izašla van sa prijedlogom. Jer u trenutku kad druge države koje imaju svoju monetarnu politiku mogu vrlo svjesno rušiti svoju valutu do 30%, kod nas je i diskusija o godišnjoj deprecijaciji od 2% gotovo pa tabu tema. To je tema koja se mora razgovarati, ali vrlo jasno pokazuje koliko su zaista naše ograničenosti. Ograničenosti u mogućnosti provođenja toga definitivno. S druge strane, zaboravljamo da je ove godine kuna ojačala skoro 2%, da se HNB bori protiv daljnjeg jačanja, jer je pritisak na deprecijaciju vrlo snažan, što smo čuli malo prije, što pokazuje da ta 2% nije nešto previše možda ni donijelo, niti odnijelo. Ali kažem, zbog nemogućnosti kontrole, to je upravljanje monetarnom politikom, u punom onom smislu, mi smo tu vrlo zakočeni. Ali prostor mora biti otvoren da se o njemu može diskutirati. Teme ne smiju biti zabranjene i moramo biti u mogućnosti o njima razgovarati u javnom prostoru. Mislim da imamo reakciju potpredsjednice ili nemamo? Nemamo, dobro. 2% slabljenje kune. Ja sam samo možda željela vratiti možda našu raspravu malo prema ovoj temi, a tema govori o EU sa više brzina i na neki način podsjetiti da mi ovu raspravu vodimo već dugi niz godina i ne bih rekla da je to tabu tema, ali bih rekla da ekonomisti znaju you can't beat the market.
Prema tome, monetarna politika je pitanje odnosa na tržištu. U ovom konkretnom slučaju na tržištu novca i deviznom tržištu. Tako da ja mislim da na jednoj nacionalnoj razini u stvari bismo trebali prestati gubiti vrijeme i kontinuirano iznova gledati u te brojeve i kontinuirano iznova se pitati da smo mi u nekoj poziciji moći, šta bismo napravili. Narodna banka je u poziciji moći, pa ne može napraviti, ne zato što ne bi htjela, nego zato što su kretanja tržišna prejaka, jača od Narodne banke. Ali ono što bih htjela u stvari podcrtati, Europa sa više brzina se dešava. Europa sa više brzina nije nešto što je upisano u bijeloj knjizi i neka teoretska konstrukcija. To je stvar koja se dešava i za nas to znači u stvari brzo odlučivanje što ćemo i kako ćemo se mi u tom kontekstu postaviti i što ćemo izabrati. Da li ćemo biti u brzoj brzini ili ćemo odlučiti ostati na repu. A jedan od instrumenata i jedan od elemenata toga odlučivanja je i pitanje eurozone, pristupanja eurozoni. U Europi se vodi rasprava o pitanjima stabilizacijske uloge europskog proračuna, što rečeno na jednostavniji način kaže korištenje europskog proračuna za utjecanje na gospodarski ciklus, iza čega se u biti nalazi ideja zajedničke fiskalne politike. Dakle, Europa je tu o tome, na tim raspravlja o tim temama. Europa raspravlja o temama kako povezati i uvjetovati korištenje europskih sredstava, uključujući ove za kohezijsku politiku, sa vođenjem ekonomskih politika, monetarnih, fiskalnih i tome slično. To je okruženje u kojem mi živimo, to su teme o kojima se raspravlja u Europi i ono što mislim da bi bilo iznimno dobro i za naše gospodarstvo i za izvoznike se u stvari fokusirati kako da one instrumente koji nam stvarno jesu na raspolaganju i one odluke koje stvarno možemo donijeti, kako da ih donosimo brže, efikasnije, kako da ova sredstva koja danas imamo iz kohezijske politike koristimo za korist jačanja izvoza, jačanja konkurentnosti, kako i što treba učiniti da uđemo u eurozonu i što je to što u našoj ekonomiji treba popraviti i poboljšati da bismo konkurentno funkcionirali u eurozoni. Ja bih predložila i to bi na neki način, ako dopustite, bio moj osobni doprinos ovoj raspravi i zamolba da ne gubimo vrijeme baveći se pitanjima o kojima raspravljamo već dugo i znači da nas bole, a? I u kojima smo, mislim, naučili što na akademskoj razini, što na empirijskim dokazima, a što i na iskustvu, da jednostavno nemamo u njima slobodu odlučivanja i upravljanja na način kako bi to eventualno bilo moguće u Sjedinjenim Državama, kao što je govorila na samom početku profesorica. Idemo sada uključiti gospodina Davorina Štetnera, predsjednika Hrvatske mreže poslovnih anđela. Kad sam vašeg kolegu pitao, on je rekao da je član mreže palih anđela. Niste to, znači poslovni anđeli, dobro. Što radite vi u stvari? Dajte mi neki konkretan primjer kako vi potičete izvoz, kako vi pomožete da ove brojke budu bolje. Pa evo, mogu reći da Hrvatska mreža poslovnih anđela postoji od 2008. godine. Upravo sam se vratio sa samita EBAN-a, Europske mreže poslovnih anđela u Malagi, Španjolskoj, i recimo članice udruženja EBAN i poslovni anđeli na godišnjoj razini ulažu oko 7,5 milijardi eura u startupe.
Znači to je nekakva brojka koja je sad... Koliko ste vi osobno uložili sad u startupe neke? Neću pričati o ciframa, ali sam uložio 5 startupa, od kojih je jedan startup upravo potpisao ugovor od 3,5 milijuna eura izvoza, tako da mislim da jako dobro pomažemo. Kako to onda ide? 3 propadnu, 2 uspiju? Malo više, od 10 startupa statistika je nekakva 8 ih ne uspije, 2 uspiju, ali to je to. Znači moramo se početi suočavati i početi pričati o nekim stvarima koje su bitne, a to je da je neuspjeh sastavni dio uspjeha. U Americi, znači od najvažnijih poduzetnika, pogledajte im samo znači, portfolio i povijest. Richard Branson, pričam je osobno, propao je više od 20 puta. Trump 4 puta. Trump 4 puta i to je to. Ali nastavno na ovu temu našu, znači jako bitno reći neke stvari, a to da Europska unija sa više brzina da je realnost. Jer realno mi nismo Njemačka, mi smo Hrvatska. Znači, i naravno da je zajednička valuta potrebna, jer pričamo svi o single marketu. A single marketa nema bez zajedničke valute. Koja je zajednička valuta? Bitcoin, recimo. Može biti to, ali zajednička valuta, znači jednog tržišta koje želi biti zajedničko, mora biti jednaka. I evo recimo, što se tiče Brexita, bio sam nedavno na ručku sa Alexom Ellisom, on je direktor za Brexit britanski. I mislim da će Brexit je baš jedan dobar moment kod Europske unije. Nažalost, nisam ga očekivao i mislim da niko od nas nije ga želio, ali to je jedna prilika da Europska unija postane malo, da počnu zemlje malo tješnje surađivati, da se jer birokratizirani smo, tu je puno članica, a naravno ako hoćemo zajedničko tržište, tu se moraju pravila mijenjati, moramo svi bolje surađivati. Mislim da to može biti jedan novi moment koji može dati novi vjetar Europskoj uniji. Profesorice, htjeli ste reagirati? Javljala sam se vezano i uz prvu temu koja se ticala monetarne politike, kredita i novca i uz Davorovu temu poslovnih anđela. Što se tiče Europske unije, ja osobno mislim da će ona jačati zajedništvo. Nisam obeshrabrena u tu ideju, tim više što ipak godine recesije su iza nas i dodatno Europa na svjetskom tržištu gubi utakmicu. To znači da se njezin udio u BDP-u u svijetu smanjuje, da se njezin udio u izvozu smanjuje, da se njezin udio u stanovništvu smanjuje. Jedino jedinstvena Europa... Znate li koliko je posto stanovništva Europa imala 1900. godine? Ne znam napamet, ali daleko više 25%, nego dakle danas. četvrtinu ukupne svjetske populacije živjela u Europi. Danas živi 8% svjetskog stanovništva u Europi. Upravo tako. Znači, Europa gubi potrošače. Između ostalog, izvoznici koji ovdje sjede trebali bi puno više voditi računa gdje će još izvoziti osim u Europi. A što se tiče Europe, ona treba biti jedinstvena. Po pitanju monetarnih kanala koje Europa predviđa za budućnost, situacija je takva da zapravo će se manje pridavati pažnje monetarnom sferi, odnosno kreditnim kanalima, jer su poduzeća i u Hrvatskoj i u drugim članicama Europske unije uglavnom prezadužena. I time dolazimo do toga da Europa... Čekajte, sad smo čuli da se svi razdužuju, evo rekao viceguverner. Razdužuju se, ali su i dalje prezaduženi. I Europa zapravo forsira jedan drugačiji model financiranja poduzeća, pa isto tako izvoznika. To je model puno više baziran na vlasničkom financiranju. Pa i slučaj Agrokora u Hrvatskoj je pokazao da financiranje na prekomjernom dugu baš i nije pametno, da je puno bolje financiranje na vlasničkom kapitalu, tako da to što Europa stvara... Mjenice isto dobro funkcioniraju, vidimo, jel? Nisam čula. Mjenice dobro funkcioniraju. Da. Europa stvara zapravo tu jednu uniju tržišta kapitala koja bi u budućnosti trebalo puno više ojačati financiranje putem venture fondova, private equity-a, puno više doprinijeti razvoju dioničkog tržišta u svim članicama Europske unije, pa tako i Hrvatskoj. I mislim da zapravo puno više pažnje trebamo usmjeriti na to što u našoj regulativi u Hrvatskoj i u poreznom sustavu Hrvatske treba promijeniti, kako bi ti strani venture fondovi puno više htjeli ulagati na domaćem tržištu i kako bi domaći investitori koristili prilike. A gdje ima novaca u Hrvatskoj? Ne znam, pada mi na pamet drugi mirovinski stup, ili to treba ostati tako? Ili... Novaca ima dosta u banci. Mislim, banke su glavne financijske institucije u Hrvatskoj i većinu tu štednje drže vrlo imućni ljudi. Znači, koncentrirana je štednja na jedan relativno uzak krug ljudi. Međutim, oni su prilično beshrabreni. Za revoluciju, profesorice, uzmi bogatima i podijeli svima. Ne, nipošto, nego bi ja voljela da je politika takva, porezna politika takva, da tog štedišu, imućnog štedišu sa milionima i milijardama u banci, ne destimulira da ulaže na tržištu kapitala. Recimo, moja velika zamjerka je što se u Hrvatskoj oporezuju kapitalni dobici. Isto tako dividende. Mi umjesto da potičemo razvoj domaćeg tržišta kapitala, mi ga neprestano gušimo. Ko je to uveo? Linić? Ko?
Mislim da je to uvedeno Da je gospodin doba Lalovac krivac za to. gospodina Lalovca Vidim, ili popunio Linića. se, Ne, nije. nisam sad 100% sigurna. Zašto? Što kažete na ovo, gospodin Lalovac? Da. Jeste, vi ste krivac. Ma da, sve što treba tu sam. Mislim, oporezivati kapitalne dobitke je imalo smisla u godinama prije krize, kad se u Hrvatskoj stvarao jedan financijski mjehur. Kad su ljudi doista koji ne rade cijeli dan ništa postali imućni sa time što im je cijena dionica porasla. Međutim, i porezna politika treba imati jedan element protucikličnosti kao što u monetarnoj sferi ima ona makroprudencijalna. Znači, porezne stope možete povećavati i spuštati. Ok, neka u zakonu piše da se oporezuje kapitalni dobitak, ali vi fiskalnom politikom možete se prilagođavati onome što vam u ciklusu treba. Sad stavite da je porezna stopa 0. Malo ste mi kontradiktorni, profesorice. Zašto? Jako volim uvijek što vi govorite, ali s jedne strane kažete da je vrlo mali uzak krug ljudi super bogat i da štede, a s druge strane upravo ti koji stvaraju tu kapitalnu, ne da se oporezuje pa da se rasporedi kroz neka socijalna Ali davanja. bogataši štede u bankama, Aha. a banke su institucije koje ulažu u kredite. Znači, ponovno povećavaju zaduženost poduzeća. Umjesto da se financira to financiranje kapitalom, vlastitim sredstvima, gdje su vam tržišta dionica i gdje zapravo kažnjavate tog investitora još oporezivanjem kapitalnog dobitka, ispričavam se, a još gora stvar je birokracija koju taj proces prati. Idemo, neka krivac odgovori, neka se prozvani javi. Da, to je 2012. ali nema bitno, ja sam tad bio zamjenik gospodina Linića kada su uveden je taj dio poreza. Ipak je Linić, na kapitalno. Pa znate da je, a nema veze, bio sam u dio te administracije, nije problem. Znači u nekim stvarima smo se slagali, u nekim stvarima se nismo slagali, pogotovo koliko su se često mijenjale porezne stope tu, ali dobro, nije uopće bitno. S primjerom ste bili dobar i jedan i drugi, jel? Pa dobro, gledajte, nije lako donositi odluke kada imate deficit 25 milijardi. Nije lako, danas smo svi zaboravili i dobro je da smo to zaboravili. To je bilo vrlo jedna teška vremena, koliko god gospodin Bago kaže da sada, i ja svjestan sam u tom nekakvom dijelu da je Agrokor jedan potencijalni problem za gospodarstvo, međutim... Čuli smo, statistički će biti drama idućeg. Da, ali samo se vraćam onaj dio 12. i 13. kada su ogromni deficiti bili i u gospodarstvu, i velika ta nelikvidnost i pokušaj nekako restrukturiranja gospodarstva, pa su išle kroz te nekakve neuspješne predstečajne nagodbe, jer jedan sustav pravosuđa jednostavno nije mogao progutati sve te poduzeća koje su bile u stečaju, pa 25 milijardi minusa i veliki dugovi, tako da su to jedna dosta stresna vremena bila i pogotovo da vam dođe i takav problem sa švicarskim frankom, pa morate donositi teške odluke i drago mi je da sada ipak je što se tiče javnih financija i pogotovo deficita javnog duga se tu sada smirilo, jer 2-3 godine svaki dan su bile informacije kako će evo i država bankrotirati. Takvih više informacija nema, ali nisu lake bile i tada voditi Ministarstvo financija, bez obzira što danas to izgleda da o tome više ne pričamo. Međutim, sljedeće godine dolazi nam porez na nekretnine. Znači, to je ovaj dio koje jednostavno govorimo o nekakvoj oblicima, ovdje sad govorimo o kapitalnoj dobiti, govorimo o financiranju lokalne samouprave, mislim, mi stalno govorimo o nekim porezima, ja sam bio zagovornik, evo, iako kao nekako pripadam toj socijaldemokraciji, sam prvi bio iznio prijedlog da bi trebao ukinuti stopu od 40%, pa sam u vlastitoj stranci bio dočekan na nož kako mogu predlagati tako nešto, da bi trebalo ići puno više oporezivanjima i zapravo i znate da smo mi prvi krenuli s tom nekom dijelu oslobađanja poreza. Mislim da je to dobar dio ovaj korak, ja sam i javno tad rekao da jedan dio porezne reforme podržavam i mislim da bi dodatno trebali ići smanjivanju. Znači, Marić dobro radi svoj posao. Ja vidim naslov, Lalovac, Marić dobro radi svoj posao. Ja nikad nisam, ja čak i javno kada sam odlazio, ja sam rekao koga bi volio, mislim, nasljednika gospodina Marića, jer ga cijenim i sada kada ima ovu jednu situaciju gdje ja osobno smatram da on nema tog možda, nema te odgovornosti, smatram da je on kvalitetan ministar i ja to nemam problem javno izreći, bez obzira što znam da to u mojoj stranci to neće baš ne svijeti, ali Bože moj je. Dobro, onda redefiniramo naslov, Marić je kvalitetan ministar. Slobodno. Možda ako bi samo nekoliko komentara mogla dati vezano u strukturu financijskog tržišta. Jasno je da Hrvatska ima ono što se zove bankocentrično tržište i ono o čemu mi sad ovdje razgovaramo, a to je u stvari proširivanje vrste izvora financiranja za poduzeća, je u bazi
pitanje kako ojačati ulogu tržišta kapitala i financiranja na tržištu kapitala u gospodarstvu i učiniti tržište kapitala dominantnim izvorom sredstava financiranja. Ja mislim da se to neće i ne može samo riješiti pitanjima poreznog sistema, zato što je to također i pitanje ponude na tržištu kapitala. Dakle, mi imamo potencijalno visoku potražnju za instrumentima tržišta kapitala, dakle ulaganjem u dionice, ulaganjem u udjele, ulaganjem u fondove, a koja potencijalno postoji kroz ovu visoku štednju u bankarskom sustavu, kao što postoji kroz visoku štednju i u drugim bankarskim sustavima. Bankarski sustavi koji su veći od nas imaju i veće štednje. Ali meni se čini da je tu neriješeno i dalje pitanje ponude, odnosno poduzeća koja su spremna na tržištu kapitala se vlasnički financirati i u stvari transformirati svoje strukture vlasništva. Tu je negdje i problem vezan uz Agrokor. Bivši vlasnik Agrokora, gospodin Todorić, je činio sve kako bi izbjegao to je makar moje razumijevanje, kako bi izbjegao potrebu u stvari da dio kompanije proda, što znači da je u suštini izlista na burzi i da se financira bez povećanja duga. Zato ja mislim da bismo mi u traženju i u jačanju uloge tržišta kapitala i poticanju vlasničkog financiranja nasuprot dužničkom, koje je kod nas tako popularno, trebali i u posljedici ovoga slučaja Agrokora razmišljati možda i o zakonskim rješenjima koja bi tražila od tvrtki odgovarajućih veličina da se moraju izlistati na burzi kada dosegnu neku veličinu, kako bi osnažile svoju transparentnost, kako bi spriječile prezaduženost. To je recimo jedna od lekcija koju barem ja osobno držim da je ona koju bi trebali izvući iz slučaja Agrokor, a u prilog jačanju tržišta kapitala. A to je da raspravimo o mogućnosti, o zakonodavnom uređenju koje bi zahtijevalo kada kompanija dosegne određenu veličinu, mjereno određenim parametrima, da se u određenom postotku mora izlistati na burzi. Kako bi spriječili narastanje između ostalog i ovakvih sistemskih rizika. Ja ne vidim da mi možemo samo organskim rastom, organskim promjenama dovoljno osnažiti tržište kapitala u nas da ono postane relevantan faktor. Idemo i ostalo uključiti ovu raspravu. Dakle, dignite ruku ako želite postaviti pitanje, ja ću doći do vas mikrofonom, a onda ćete postaviti pitanje. U međuvremenu, dok ne dođem tamo, gospodine Bago, za vas, evo nam ovdje predsjednice uprave HBOR-a, hipotetska situacija, takve političari osobito vole. Gradite, ne znam, hidrocentralu u Norveškoj i javite se vi na natječaj, jave se Amerikanci, jave se, ne znam, Šveđani. Po kojim uvjetima oni dolaze do kapitala da to naprave, a po kojim uvjetima vi dolaze? Kako radi njihova izvozna banka? Što može uopće naša napraviti u datim okolnostima? Pa više manje i HBOR i izvozne druge banke rade po sličnim kriterijima. Jedina razlika u tome što HBOR nema dovoljno vlastitih sredstava i mora ići u projektno zaduženje. Najčešće se mora zadužiti negdje na tržištu kapitala, što ima svoju cijenu kapitala i rizik zemlje koja se zadužuje. I kad se to prenese na nas, dok mi to prenesemo kasnije na neku drugu zemlju, to se višestruko multiplicira i u pravilu mi smo nekonkurentni. Drugo, Hrvatska kao zemlja može dobiti kredit na do 10 godina, dok ove zemlje koje ste spominjali u pravilu daju kredite na 25 godina i tu nastaje onda dodatni problem. Prema tom, za investicijsku izgradnju Hrvatska zapravo nema adekvatno rješenje, što ne znači da ne može imati, ali jasno to zahtijeva dosta rada i do tih rješenja se dolazi korak po korak i zahtijeva dosta vremena. Dobro, slušamo vaše pitanje, predstavite nam se. Dobar dan svima, lijep pozdrav, ja sam Velimir Radanović
izvršni direktor firme New Bakery, čuli ste za naše baklave, izvoze se po cijelom svijetu. Jeste donijeli ovdje uzorke? Imam uzorke dole u Gepeku, pa evo poslije ko hoće probati može se javiti. Upravo je danas otišao prvi kontejner baklava za Japan, prošle godine smo išli prema Americi, ove godine prema Njemačkoj. Evo tako malo da predstavim tvrtku. Ovo je i marketinški uvod, vidim da ste spretni. Uvijek se mora malo predstaviti tvrtka. Spretan sam da, ali evo reću vam, mi smo 99,% smo izvoznici, mislim da u Hrvatskoj niko nema, 0,5% izvozimo u Hrvatskoj. Tako da znate, ostalo sve ide van. Jel smijem jedno pitanje ili smijem dva? Tucite, slušam. Evo ovako, priča se o reformi školstva, priča se o svemu, a niko ne priča o sve praznim školama. To je prva stvar. Sljedeća stvar, pričamo o zapošljavanju, o dužem. Mislim da sve vlade rade na tome da ljudi rade kod nas duže zato što mladi odlaze van. Želim znati na koji način ćete uspjeti spriječiti da mladi koji svakim danom sve više i više i više odlaze van, svi zatvaraju oči pred tim, iseljavaju se. Znači u mom kraju, dakle sam u Novskoj, u mom selu, u zadnjih 10 godina je otišlo 45 mladih obitelji. Jel ja to znam, jel tamo živim? Ja sam otišao u Zagreb i to samo zato što moja supruga nije htjela iz Hrvatske. Evo, to je jednostavno tako. Kako supruga, tak sam morao i ja. To je moje jedno pitanje, znači na koji način ćemo mi spriječiti da nam mladi ljudi koji hoće raditi odlaze van i kako ćemo popuniti ta radna mjesta, jer mi smo sad tražili, stvarno je bilo gotovo nestvarno naći 40 radnika. Evo, ja vam iz svojeg iskustva, mi smo izgubili jako puno vremena tražeći 40 ljudi da dođu raditi. Ništa težak posao, ništa ekstra, ali ih jednostavno nismo mogli naći. Evo, to je jedno od glavnih mojih pitanja. Kome adresirate to? Ne znam, svejedno. I sljedeće pitanje... Potpredsjednici vlade, ćemo nje. Možemo, evo nju. I moje sljedeće pitanje, šta će vlada napraviti da mi napokon stignemo, mi stalno pričamo o digitalizaciji, inače sam diplomirani informatičar, moj diplomski rad koji sam radio dotakao da smo, ne znam da li to znate, od 2001. do 2010. imali veliku rupu u informatizaciji Hrvatske. Ne znam da li je to nekome poznato. Znači, u bivšoj državi i za vrijeme rata, što je malo čudno, imali smo informatizaciju. U bivšoj Jugoslaviji bili smo najnaprednija socijalistička republika vezana na informatizaciju. 95% tada dopuštenog uvoza informatičke opreme je dolazilo u Hrvatsku. Da bi mi 2001. jednostavno stali, gdje se danas nalazimo, da u jednom Zagrebu, postoji vam dijelovi Zagreba gdje vam je recimo brzina nekakvih 4 megabita. Mislim, pogledajte malo Europu okolo, van je normalno 100 megabita. Mi radimo 1, 2, mislim i u poslovnom smislu je to problem. Jer vi ne možete raditi, znači spojite 4-5 računala, idemo svi na internet, sve stane. Idemo čuti odgovor prvo na drugo pitanje. Gospodine Bago, vi dosta inzistirate na toj 4.0 digitalnoj revoluciji, kako je Njemci nazivaju. Slušamo vas, gdje smo mi tu i koliko smo tu zapeli, a onda možda i gospodin Štetner može se na to nadovezati, a onda ćemo čuti vas, potpredsjednice. Čujem mnogo sličnosti kolege i mene, ja sam isto informatičar po struci, što mnogi se začude kad čuju da vodim energetsku firmu, a drugo, oba dva smo u kategoriji takozvanog papka, ostali smo zbog toga što su nam supruge rekle da ostanemo tu. Svaka čast. Mudre žene, što da vam kažem. Dakle, svi ovi podaci su točni. Hrvatska intenzivno zaostaje, taj zaostatak se posebno vidi nakon što je došlo do privatizacije u ICT sektoru. Zapravo došlo je, što bi se žargonski reklo, do raubanja stanja, podinvestiranja i sve ovo o čemu mi govorimo, kad ja govorim o digitalizaciji, o edukaciji i izgradnji infrastrukture, onda zapravo mislim na to da se izađe iz ovog začaranog kruga koji nas praktički nigdje ne vodi. Jer svaka mala analiza koja kaže da bi mi trebali povećati upotrebu računala i upotrebu mreža, komunikacija i tako dalje za 3 do 5 puta, govori da mi nemamo te mogućnosti jer nam infrastruktura to ne podržava. Dakle, to je prva smetnja, pa prema tom potpuno se slažem s kolegom da tu se treba napraviti snažan iskorak, ali tu je pitanje i zakona, pitanje kako je ta privatizacija, ne dovodim u pitanje privatizaciju, nego kako sad izaći iz tog začaranog kruga
Da li će hrvatska vlada raditi backbone vlastite ili će opet u dogovoru sa tim postojećim poduzećima rješavati taj problem, ali to je nešto što treba raditi ekspertna skupina koja mora imati viziju toga kakva bi Hrvatska trebala biti za 15, 20 i 30 godina u pogledu digitalizacije i informatizacije. Gospodin Štetnar, dakle, neke od najbrže rastućih tvrtki upravo su one iz ICT sektora, softverske kompanije koje rade, ne znam, aplikacije za Androide, za mobilne telefone, rastu stopama koje su nezamislive drugim kompanijama. Tako je, ali prije toga ću samo jedno rješenje ponuditi, kako staviti mlade u Hrvatskoj i zaustaviti to. Idemo razmišljati kako možemo teret plaća smanjiti, znači oporezivanje plaća. Mi smo jako visoki po oporezivanju, znači ne možemo dati dovoljno visoke plaće da budemo atraktivni i ne možemo se uopće uspoređivati. Nije sad bila porezna reforma, evo, ministar Marić smanjio. Ovako, mogu reći da je to mali korak u dobrom smjeru i stvarno mislim da ta administrativno-birokratska prepreke su još uvijek u Hrvatskoj jako visoke. Ja mogu reći jedan primjer. Spomenuli ste tu industriju 4.0, znači aplikacije. Dosta mojih prijatelja ima tvrtke koje su ogromne. Evo, recimo, jedna od njih ima sjedište u Mađarskoj, jer Hrvatska nema sporazum o dvostrukom oporezivanju sa SAD-om. Znači, u Rumunjskoj su makli porez na IT sektor. Znači, to su konkretni koraci kako se potiče. I mi moramo, recimo, razmišljati o tim stvarima. Jer jednostavno kaskamo po tim stvarima jako za normalnim svijetom. Potpuno su ukinuli porez na IT. Znači imaju benefite i znači porez na plaće u IT sektoru su smanjili na minimum, koliko znam. Evo i ta ista firma ima... A to bi kod nas Ustavni sud drugi dan srušio, ha? Da, a gledajte još jednu stvar. Recimo ta birokracija u realnom smjeru. Znači, osobno sam čekao 45 dana na jednu promjenu u sudskom registru. U Americi, imam firmu u New Yorku, znači isti dan poslikao sam, potpisao sam, poslao mailom, drugi dan je bilo riješeno. Znači to su stvari koje se ne mogu događati. I sad imate situaciju, netko želi investirati u startup tvrtku ili u neku veću tvrtku. I znači on mora dolaziti u Hrvatsku i čekati i biti na milost i nemilost sistemu. Znači to se u sustavu dobrom za biznis ne može dogoditi. Znači moramo poraditi na tome. Potpredsjednice, slušamo vaš odgovor na prvo pitanje. Koje je prvo pitanje? Vezano uz ljude koji odlaze i demografsku situaciju koja je, kao i u nekim drugim zemljama, nepovoljna. Ono što bih ja rekla u jednoj rečenici, način na koji ćemo osigurati da ljudi prestanu odlaziti jest da postignemo da ova zemlja funkcionira i da se bavi temama koje dominiraju i koje dominiraju državama koje ti ljudi odlaze. Ja drugoga odgovora nemam. Kako zaustaviti ljude da odlaze? Tako da osjete da u svojoj domovini imaju perspektivu. Da rade, da zarađuju pristojno za normalan život, da imaju perspektivu za sebe i za svoju djecu. A ostvarenje te perspektive vidim jedino u tome da svi zajedno našu državu uredimo da u njoj stvari funkcioniraju, su organizirane i uređene na način sličan kako je to i u državama u kojem su neki naši sugrađani ili veći broj njih potražili bolji život proteklih godina. A da bismo to postigli, onda je potrebno učiniti napor i provesti i niz ovih stvari o kojima sam govorila i koje su sadržane u programu Vlade. Zamolila sam i na kraju, kada sam i govorila, zamolila sam i za pomoć i podršku i aktivno sudjelovanje. A što time mislim? A time u stvari mislim kada promjene dođu na dnevni red, da onda raspravljamo o tim promjenama na jedan način koji gleda uz stvarno lice promjena i u njihove stvarne koristi i realne nedostatke. A da u toj raspravi ne ostanemo zatvoreni u neke predeterminirane obrasce, kao recimo kada smo raspravljali o tome zašto
zašto nikako da tečaj deprecira u potpunosti zanemarujući sve argumente i podatke koje smo o tome iznijeli i koje o tome iznosimo godinama. Dobro, dakle, izlazak iz okvira, ne znam, recimo suradnja HDZ-a i HNS-a. Tako je. I to je jedan od izlazaka. Tako dobro. je, Mislave. Gospodine Jurčiću, slušamo vašu reakciju. Na temu iseljavanja, složio bi se, svi podaci su točni, čak imamo jedna vrlo dobra studija od Svjetske banke, od Monetarnog fonda prije godinu dana, koja pokazuje da je Hrvatska samo zbog iseljenja visoko obrazovanih ljudi iz Hrvatske od 90. do 2013. izgubila oko dodatnih 15% rasta BDP-a u tom razdoblju. A vidimo šta nam onda sada prijeti. Tu mogu si uzeti tu slobodu, pošto nisam niti u vlasti, niti u stranci, pa neće biti marketing. Moram reći da vjerojatno u 15 godina imam dojam da se strukturno radi na popravljanju situacije. Dojam je da su prijašnje vlade sve radile vrlo površno na razini davanja određene dotacije za rođeno dijete, ne vodeći računa o tome da je politika radnih mjesta najjača socijalna politika zadržavanja ljudi u državi. A sada vidimo da su svi potezi, unatoč rastu, unatoč određenoj pozitivi, da nema opuštanja, nego su svi potezi upravo usmjereni prema tome da se sustav popravi. Koliko vi imate djece, gospodine Jurčiću? Ispričavam se na ovom. Samo jedno. Dobro. A sad vam dođe neko da vam da 30-40 tisuća kuna za novorođeno dijete kao potporu, je li to lijepa stvar koja To je lijepa stvar, ali ako mi neko ponudi bolji posao sa puno većom plaćom vani, ja ću uzeti 14 tisuća kuna, otići ću raditi vani. Ako mi date 2000 kuna veću plaću mjesečno, onda je odmah situacija malo drugačija. Potezi porezne reforme, koja je u toku, zajedno sa promjenom i uvođenjem poreza na nekretnine koji prebacuje fokus sa potrošačkog poreznog sustava na neki drugi, uklanjanje administrativnih prepreka da se otvori put ovakvim IT tvrtkama sa bolje plaćenim radnim mjestima. Projekt Slavonija, koja pokazuje da se ne spava na uspjehu turizma i rast kroz turizam sa nižim radnim mjestima, nižim plaćama, nego se ide pomoć onom kraju koji doživljava egzodus, meni pokazuje da konačno imamo sustav i ekipu koja se brine sustavno o problemima koji će riješiti te probleme ipak dugoročno. To ne ide preko noći. Evo imamo ovdje još jedno pitanje, predstavite nam se, slušamo vas. Ja sam Ivan Brkić, direktor tvrtke Selki iz Kutine. Evo, danas smo nominirani, ja čisto malo EPP-a, kao jedan od najvećih izvoznika u Austriju. Ono što je moj uspjeh i s čime se ja želim pohvaliti. 1994. godine firma je privatizirana, svi radnici su ušli u privatizaciju, 109 ljudi bez posla. Jer okupacijom Hrvatske sve nam je stalo. Uspio sam pronaći partnera Siemens Matsushita iz Austrije, to je danas tvrtka Epcos, koja je diljem svijeta i sad je u korporaciji japanske tvrtke TDK. Od 1994. godine do 2017. prosjek zaposlenih ljudi u Selku je 1174. Kontinuirano kad uzmemo prosjek. Mislim da je to meni veći uspjeh nego da smo milijardu profita ostvarili. Jer te obitelji su živjele, ostali u Kutini, koje su obrazovane, danas naši vrhunski inženjeri, jedan vodi najveću tvrtku u Češkoj, jer su molili da ga prepustimo, drugi inženjer vodi njihov proces proizvodnje, treći inženjer je u Minhenu u centrali, znači da itekako obrazujemo kadrove. Danas je apelirano ovdje da ne gubimo vrijeme na beznačajnim temama kao što je tečajna politika. Ovo je 12. konvencija. Od prve konvencije sam član izvoznika, evo i u upravnom odboru. Uvijek sam se zalagao za postupnu devalvaciju. Da smo samo 2%, i to je moja cifra koju sam spominjao. Drago mi je da od prošle godine to otvoreno i gospodin Bago podržava, evo i predsjednica. Danas bi mi imali izvoz mesa, imali bi izvoz mlijeka. Ne može me nitko uvjeriti da austrijsko mlijeko je jeftinije od hrvatskog ili francuskog. Sa ovom tečajnom politikom da. Sad Narodna banka. Ja smatram da Narodna banka uopće nije autonomna i samostalna. Jer Narodnom bankom dirigira bankarski lobi i uvozni lobi. A vidimo kako uvoznici dirigiraju gdje završe. I radite na štetu domaće proizvodnje, jer nije samo bitan izvoz. Ako mi proizvodimo za domaće tržište,
i smanjimo uvoz, napravili smo čudo. Pitali ste kako bi ljudi vraćali kredite ako dođe do porasta vrijednosti eura. Teško. A moje pitanje, kako ljudi koji su radili, koji su namamljeni da uzmu kredite, jer kao eur ništa ne vrijedi, to se lako vraća, a onda su ostali bez posla. Koliko stotina tisuća imamo ljudi koji su radili, uzeli kredite i danas su u ovrhama i bez posla? Je li itko u državi o njima brine? Nitko. A da smo išli sa postupnom devalvacijom, ti ljudi bi danas radili. Ja tvrdim da bi Selg danas isto imao preko 2000 zaposlenih. Jer nama je konkurencija i Češka, i Slovačka, a da ne govorim Daleki istok. I kakav je, dakle, ono na što se žale mnogi, je, kažu, činjenica da su u Hrvatskoj plaće od tranzicijskih zemalja među višima. Slovenci su jači od nas. Je li kod nas cijena rada preskupa onda po toj logici? Evo, ja radim sa strancima, sa svjetskom firmom i svake godine dižemo najniže plaće, barem 2 do 3%, a ove visoke plaće su dobre i imaju još bonuse, tako da uopće nemam problema. Ozbiljna tvrtka mora imati sindikat, mora imati radničko vijeće, morate kolektivni ugovor imati i morate to poštivati. I problema nikakvih nema. Ovdje bi još istaknuo da se potpuno slažem sa profesoricom Ivanov i jedva čekam da se uvede eur, jer onda neće se moći manipulirati preko Narodne banke sa ovim odnosima u tečajnoj politici. Žestoko ste napali Narodnu banku, ali čujemo njihov odgovor. Pa dajte malo i Šošiću zapljeskajte. Hrabar je, došao je među izvoznike, treba imati petlje za to. Izvolite, gospodine Šošić. Ja redovito dolazim isto među izvoznike. Doduše, gospodin Bago mi redovito kaže da su izvoznici s Venere, a HNB s Marsa. Evo, ja sam se barem prvih nekoliko prezentacija nadao da su nam se ti planeti približili. Evo, gospodin iz Selka je također redovito tu i on svaki put ima slično. Čovjek je dosljedan, argumentiran i elokantan. Hvala Bogu. Svaki put ima vrlo slično izlaganje. S tim da ja mu čestitam na svemu što je uspio i što je postigao. Ja nisam siguran da su se da bi igre s tečajem profitirale ikome. Pogledajte, vi ste rekli da vam je Slovačka konkurent. Slovačka je aprecirala nekakvih 25, preko blizu 30% je aprecirala prije uvođenja eura. I oni su danas konkurentni vama. Česi jesu deprecirali u recesiji, ali su oni prije toga nekakvih 25 do 30% aprecirali, a mi smo u 2000-ima nismo dopustili aprecijaciju, kao što ni sada ne dopuštamo aprecijaciju tečaja. Tako da malo molim vas samo da kad gledate te zemlje koje su vam konkurenti, pogledajte i što se kod njih događa. Tako da vidjet ćete da nisu kod njih tečajna kretanja u tolikoj mjeri povoljnija za izvoznike, dapače, u slučaju Slovačke rekao bih da su oni puno jače aprecirali i sigurno izvoznici njihovi su zadržali konkurentnost i jako puno izvoze, bez obzira na to. Hvala vam lijepa na vašem komentaru. Idemo dalje na pitanje, slobodno dignite ruke, ja ću doći do vas i onda ćete imati prilike postaviti pitanja panelistima. Dok se to ne dogodi, malo ću ja nastaviti. Profesorice Ivanov, ajde, spomenuli smo ovdje slučaj Agrokor, čuli smo dakle uvodno gospodina Bagu, on kaže da će iduće godine biti problema zbog tih rezervacija i da će se to statistički jako pokazati. Ove godine će biti rezervacija, pokazat će se sljedeće godine ovo vrijeme u papirima. U papirima, jel? Dobro. Kako će to utjecati na naš BDP, na gospodarstvo, na izvoz na kraju? Dakle, iznenađujući onaj podatak kad je Agrokor kupio Mercator, da je u jednoj godini izvoz hrane u Sloveniju porastao, jesam dobro čuo, 60% u jednoj godini. Pa dobro, kupnja Mercatora je sigurno imala pozitivne nekakve efekte na izvoz. Međutim, mi s jedne strane i dosta uvozimo preko Agrokora iz nekih drugih zemalja, pa sad neto efekt mislim da je na kraju negativan. Ali točno brojke trebalo bi provjeriti. Što se tiče... BDP-a? Što? BDP-a. Što se tiče BDP-a, ja se nadam da upravo zato što je Hrvatska nedovoljno industrializirana zemlja, ćemo u ovoj godini izbjeći puno jače efekte na BDP
nego što bi inače bili zbog Agrokora. Međutim, negativni efekti na BDP po meni vide se već od prošle godine, koji su isto tako vezani za Agrokor, za tu situaciju neplaćanja. Ove godine će se jedan dio proizvođača sigurno više uspjeti orijentirati na izvoz, jer će im ekonomsko stanje u Europskoj uniji ići u prilog. Ja se osobno više bojim zapravo što će biti sljedeće godine. Gospodine Lalovac, glavna poluga izvoza, čuli smo to malo prije, jaka izvozna banka. Kako HBOR radi? Vidimo da su velike investicije u turistički sektor, što isto izvoz, dakle izvoz kod kuće. Da, kad smo govorili o HBOR-u, čini mi se negdje temeljni kapital je oko 7 milijardi kuna i da je on sada došao do neke granice. Znači, mi smo zadnjih 2-3 puta davali dokapitalizaciju iz proračuna i postavlja se dalje pitanje izmjene zakona Hrvatskoj banci za obnovu i razvitak, gdje nas je, još dok smo mi bili, kada smo krenuli, htjeli dodatnu dokapitalizaciju HBOR, jer to smo razgovarali dok je bio gospodin Bago, oko njihovog iznosa potencijala, nije bio problem da država, još da međutim, tada je bila, moram priznati, u razgovoru sa Europskom komisijom nisu to baš blagonaklono gledali, ne znam kako je sada situacija i onda je u toj nekakvim statističkim prikazivanju HBOR su ubacili pod centralnu državu i njihove kredite i njihovo poslovanje, tako da je to sigurno otežalo poslovanje HBOR-a u toj jednoj izvoznoj politici i to je ono što smo se mi, koliko smo se god htjeli oduprijeti tome i smatrali smo da nije normalno da HBOR-a se prikaziva kao centralnu državu i da ga se uvlači u cjelokupno njihovo poslovanje i onda otežava ovakav način njihovog poslovanja. Svakako će i jedan otežavajući faktor za budućnost. Ono što je po meni problem u HBOR-u, još dok sam bio i kao predsjednik nadzornog odbora, htjeli smo vidjeti puno više manjih plasmana. Ne samo za turizam koji su pokrivali izgradnju turističkih objekata i tu su napravili određeni iskorak, jer ako znate kako su financirali se određeni hoteli dole na Jadranu, gdje su napokon ročnost, ovdje što je gospodin Bago govorio, došla negdje do 15 do 17 godina, tu je predsjednica pa će točnije znati. Ne možete nijedan hotelski objekt, a dugo vremena, od 20 godina u Hrvatskoj bankari su financirali sve hotelske kuće sa kreditima od 5 do 7 godina, sa kamatom od 5-6%. Nijedan, a znamo da je to teška industrija što se toga tiče, to je jako imovinsko financiranje, nijedan hotelski lanac nije mogao biti profitabilan. Napokon, i zato je tu bitan HBOR, znači da dođe do ročnosti od 15 do 17 godina, jer govorimo o infrastrukturnim projektima, i ako dođe kamata negdje od 2 do 3%, s obzirom da imamo vrlo jaku sezonalnost u turizmu, u tom dijelu i da se financira 4 do 5 zvjezdica, taj oblik kvalitete naših hotelskih kapaciteti će postati profitabilni. Međutim, nije sad ovdje samo problem turizma koji mislim da su našli taj liniju financiranja, ovdje je problem financiranja cjelokupnog iznosa. Znam da smo se u tome i kada smo imali i financiranje, kada su bili određeni projekti u Alžiru, čini mi se tehnika kada je u Alžiru htjevala završiti te određene projekte, tražile su se garancije i tako dalje. Tu je, nažalost, HBOR nismo još našli tada u to doba određenu shemu financiranja, upravo ovaj dio, zato što su u tom dijelu banke su jednostavno, moramo biti iskren, 2012. potpuno su prestali financirati i sad će biti ovo problem. Samo kad govorimo o rezervacijama za Agrokor, zato se tu malo plašim, zato što će oni ove godine, vidjeli ste u prvom kvartalu, čini mi se da je Zagrebačka banka već prokazala u prvom kvartalu gubitak u njihovim bilanci. To će sada vjerojatno do kraja godine napraviti sve banke, znači svako dodatno financiranje oni moraju staviti kao dodatnu rezervaciju. Sada se postavlja pitanje hoće li oni, znači ne kompanije koje su samo sudjelovale u financiranju Agrokora kao robu, će imati teže oblike i za ove mjenice. Bankari će im dati novac da otklupe malte ne te njihove vlastite mjenice koje su bile i mislim da će se to sigurno utjecati na jednu, ne samo hoće li kompanije opstati ili neće opstati, nego utjecat će na njihov investicijski potencijal. I to je ono što nas plaši. Znači tu trebamo vidjeti ne samo kroz što sam govorio sa Hrvatskom narodnom bankom i ovo što je gospođa Dalić rekla u uvodnom kada je govorila o promjeni tog stečajnog ili predstečajnog zakona, jako je to bitno i mislim da ćemo se tu svi složiti ukoliko nam se dogodi taj scenarij da neka od kompanija, a vidjeli smo da su postojale određene kompanije kao što su bili Zvečevo i ovi koji su sad ulaze u taj postupak predstečajne nagodbe ili znači u njihovog restrukturiranja je vrlo bitno da imamo model zakonski
ovo što je zapravo gospodin Ramljak, takozvani ovaj roll-up, znači da omogući prioritetne financiranje i na taj način preduhitrimo ukoliko kompanije im se dogode. Kunu za kunu. Nije bitno samo kunu nego za onaj dio koji daju da tu imaju vrlo jasnu polugu i zato tu svakako ćemo to podržati čim prije da se to donese, jer da preduhitrimo ove sve situacije, jer ako Agrokor krene u restrukturiranje, vjerujte mi, cijeli njegov dobavljači će morati krenuti u njegovo restrukturiranje, jer oni su imali posložene svoje kapacitete, kao što se ovdje govorilo su vertikalno, imali su posložene kapacitete i nažalost i oni će to krenuti u restrukturiranje. I zato, a kad krenu u restrukturiranje moraju imati ovu podršku financiranja i pogotovo jer znamo da svako dodatno financiranje moraju na njih staviti rezervacije. Onda vam je to jedan zatvoreni krug i to je ono što se svakako nadam da će Vlada donijeti to zakonsko rješenje i da će tako olakšati ukoliko se dogode te situacije da će se taj dio moći iz toga izaći. Ovdje je predsjednica uprave HBOR-a. Slušamo dakle vaš komentar svega ovoga. Vi imate neka svoja ograničenja. Da imate novaca, rado bi dali izvoznicima. Svakako. Po minimalnim kamatama. Gospodin Lalovac se svega dobro sjeća, dakle temeljni kapital još nam nedostaje još 417 milijuna kuna do tih 7 milijardi kuna. Mi bi to najradije odmah sve povukli i plasirali, ali evo to se sve ćemo raditi u dogovoru sa Vladom. Što se tiče izvoznika, imamo programe za izvoznike, radimo na njima, dakle direktno krediti kupcu, dobavljaču, sve ono što već postoji u HBOR-u, vjerujem izvoznici već dosta i znaju. Ono što jesu neke novine, jesu police osiguranja, dakle koje HBOR daje poslovnim bankama za krajnje kredite izvoznicima, gdje su sad te police osiguranja usuglašene sa bankama na način da predstavljaju neku vrst garancije, a onda su banke u mogućnosti krajnjim korisnicima ponuditi i nešto nižu kamatnu stopu s obzirom da imaju garanciju, nazovimo to tako, garanciju, imaju police osiguranja od HBOR-a. Koliko puno ulažete u turizam? Treba li možda nekako disperzirati to? Dosta je ulaganja u turizam. Isto tako kao što je gospodin Lalovac dobro primijetio, dakle, ročnost od 17 godina je nešto što komercijalne banke ne mogu ponuditi i to je onaj neki tržišni gap koji je HBOR pokrio da se investicije u turizmu mogu vratiti i da one budu profitabilne u nekom roku. Dakle, tu dajemo 4 godine grejsa i 13 godina otplate. Evo mogu reći da smo upravo po tom principu isfinancirali 2 prošli tjedan otvorena rezorta, jedan Girardella Valamarov u Rapcu i HTP Orebić na Korčuli. Dakle, jako dobro idu investicije u turizam i nastavit ćemo podržavati turizam, što ne znači da nećemo nastaviti podržavati izvoznike, dapače i jedne i druge, iako turizam je, možemo ih smatrati izvoznicima, ali dakle nije zato što podržavamo jedne da nećemo podržavati druge. Dok god možemo i jedne i druge, radit ćemo i na jednima i na drugima. I kada vas dokapitaliziraju, bit će još bolje, jel? Naravno, uvijek se nadam da će biti bolje. Hvala vam lijepa. Gospodine Bago, htjeli ste nadovezati? Jesam, da. Žao mi je što svaki put završe razgovore ovako na jednoj vulgarizaciji pitanja tečaja, jer mi kao izvoznici, a na koncu i oko toga smo izdali jedan duži dokument, nikad nismo zagovarali samo deprecijaciju kune i to smo izračunali. Razračunali smo da 2% po onim podacima koje smo tad dobili od Hrvatske narodne banke, koliki je prosječni kredit građana, ta velika priča kako bi građani bili jako opterećeni svodi se na 68 kuna mjesečno. Toliko je prosječno Toliko je prosječno povećanje kredita bilo za građane. Drugo, tražili smo isto tako da se u to vrijeme napravi kolika je osjetljivost poduzeća na promjenu 2% i onda smo dobili odgovor da to ne bi bilo mudro jer bi to moglo izazvati paniku kod nekih poduzeća koja su u vrlo osjetljivoj situaciji što se tiče dobivanja kredita za refinanciranje. Sad su ta poduzeća dominantno u nekoj vrsti predstečajne nagodbe. Dalje, konstatirali smo i predlagali Hrvatskoj narodnoj banci da ukoliko se ne može ići igrati sa tečajem, da se zajedno sa Vladom, da se napravi jedan prijedlog mjera koji će aktivnim izvoznicima pomagati. Nakon toga smo postavili pitanje isto tako zašto, u čemu je problem da fondovi mirovinski koji ulažu u privatne firme ne mogu uložiti recimo u HBOR. Zašto ne bi mogli uložiti 3-4 milijarde kuna, postati suvlasnici 49%, pa imamo situaciju da je
njemački KFE, a još bolje švedska izvozna banka je u pretežitom vlasništvu čak privatnog sektora. Čekajte malo, gospodine Bago, ali to je moja mirovina, mirovina svih nas, ne znam, drugi mirovinski stup, i postoje neka ograničenja, ali tako, investicijska, upravo zato da ne bi bila dovedena u pitanje. Pa ne znam, da se ne uloži baš previše u Agrokor, a? Da se ne ulazi previše u Agrokor. A mirovinci su izloženi. Pa čekajte, vi sad govorite o nečemu što se dešavalo, a recimo HBOR je banka koja djeluje jednom širem spektru i sigurno djeluje i interesu hrvatskog gospodarstva i Hrvatske u cjelini. To su bila naša pitanja, nikad nismo dobili odgovarajuće odgovore za to. Još smo imali cijeli niz drugih prijedloga vezano što se tiče tečaja i nikad nismo zagovarali samo ovo devalvacija 2%, to šalje lošu poruku i to sigurno ne može biti rješenje. Međutim, postavili smo pitanje, isto tako Hrvatskoj narodnoj banci prije 4 godine, kako to da se ne može smanjivati izloženost u eurima iz jednostavnog razloga što ne znamo kad ćemo postići to da postanemo dio eurozone i u međuvremenu da jačamo svoju poziciju, da budemo neovisni. Tad je rečeno da se to ne može. Onda je došla priča sa ovim Švicarcem i rezultat toga je da se odjednom našla neka rješenja u Hrvatskoj narodnoj banci, da se to može, da se može smanjivati. Dakle, ja se ponovo vraćam, tad nisam htio eksplicirati, sad sam malo duže eksplicirao, ovu razliku između Hrvatske banke i nas. Mi smo zato da se iznalaze rješenja, mi nismo zato da nam se odgovara, ne može, ne treba, nije potrebno i nema toga. Dakle, mi smo, bilo je rečeno da smo visoko bankocentrična zemlja, točno, pogledajte samo uspjeh najvećih kompanija u svijetu. Nijedna od tih kompanija nije narasla podrškom banaka. Vi danas imate situaciju da kad hoćete kredit od banke, da to ide prvo na poslovni odbor, pa onda ide na kreditni odbor, pa poslovni odbor, pa risk management. Dok se odluka donese, prođe 6 mjeseci. Dakle, ja se držim Sun Tzuove one izreke, nije uspješan general koji pobjedi u krvavoj bitci, već je uspješan general koji pobjedi, a da bitka nije ni počela. Pa da mi dobijemo kredit, a da nismo došli uopće u bitku s bankama, a to vam rade to vam rade fondovi koji vam dolaze, koji vas prate izvjesno vrijeme, prepoznaju, što je profesorica Ivanov govorila, ulaze sa kapitalom u vašu, dakle kapitalno vas pomažu. To je jedan od elemenata koji je zapravo zdrav i sva poduzeća u Hrvatskoj. Ja moram reći iskreno, mi u Končaru smo tako djelovali, tako smo se ponašali. Svi koji su se širili na bazi svoga kapitala su i danas stabilne firme. Svi oni koji su se širili i imali veliki bum na bazi kredita ili su prošli kroz tešku kalvariju ili su propali, ili su na rubu propadanja. Imamo reakciju viceguvernera. Bliže mikrofon, molim vas. Gospodin Bago, preko godine ja primjećujem konvergenciju među stavovima, ni mi ne volimo vulgariziranje priče o tečaju i govorimo i o drugim izvorima financiranja. Anketa koju je spomenuo gospodin Bago, koji je guverner iznio, on je pokazao da se mala i srednja poduzeća, jedan dio njih susreće s problemima u pristupu financiranju. Međutim, to je zbog manjka kapitala i da su rješenje za ta poduzeća različiti oblici ulaganja vlasničkog kapitala i jačanje jamstvenih šema. To je ono što je HNB govorio. Znači, mi smo rekli, mi možemo nakrcati novce u banke, međutim, ako poduzeća nemaju kapital ili nemaju nekakve jamstvene šeme, ti novci neće doći do nekakvih malih i srednjih poduzeća kojima su ta sredstva potrebna. Ja ne bih rekao da mi tražimo izgovor. Rekao bih da smo mi aktivni. Evo, 2 puta smo intervenirali u zadnjih nekoliko dana. Ukupno smo preko 370 milijuna eura otkupili od banaka da bi spriječili daljnju aprecijaciju tečaja. Nastavljamo također i s našim strukturnim repo operacijama dugoročnima. Olakšat ćemo bankama raspolaganje kolateralima, napričamo nešto što se zove collateral pooling, tako da ako neke banke su do sada imale probleme s kolateralima, da sada mogu pristupiti. Tako da ja bih rekao da smo mi proaktivni i nastavljamo s tim našim proaktivnim pristupom, jačamo ekspanzivnost
monetarne politike. Tako da, evo, kažem, nadam se da ćemo, a u pogledu puno je tema bilo, neke su, nisam si sve zapisivao, ali evo, nadam se da sam... Drago mi je da ste intervenirali, drago mi je da imamo... Imam još samo jednu brzu, znači ta je deprecijacija. Ukupan dug devizni svih poduzeća, kućanstava i države je na razini od nekakvih 150% BDP-a, znači gotovo 500 milijardi kuna. 2% deprecijacije znači 10 milijardi kuna veći dug. To vam je Agrokor. Evo, vi ste spomenuli 15 milijardi. Ali recite mi koliko je to na građane koji će građane opteretiti, jer vi ste jako brižni za one koji otplaćuju. I za poduzeća, a niste brižni za one koji su bez posla, znači, i koji su ostali bez posla. Vodite brigu o njima. Vaš zadatak nije da vodite brigu o bankama kojima treba otplaćivati kredite. Vaš zadatak treba biti voditi brigu o običnim građanima. 68 kuna je povećanje rate. Povećanje duga je 10 milijardi kuna. To je kompletan, ne građana, poduzeća i države. Upravo brinemo za one koji otplaćuju dugove. Ovo je jedno odlično otvoreno, ja vidimo potencijala ovdje. Dobro, idemo prema kraju ove naše rasprave. Kako ono ide? Svakome završna riječ, jedna rečenica. Gospodin Štetnar, krećemo od vas. Ste vi optimist? Hoće li ovo otići sve u propast ili smo mi na pravom putu? Ja sam uvijek optimist i zato i radim posao taj i zato sam u Hrvatskoj. Ja želim ostati u Hrvatskoj, investirati i dalje ovdje, ali očekujem da se poprave uvjeti i mislim da idemo u tom smjeru za mala i srednja poduzeća koja drže gospodarstvo. Pogledajte statistiku, 99% su mala i srednja poduzeća i njima ako se olakšaju okviri za investiranje, za poslovanje, sve će ići automatski naprijed. Dobro, sigurno ovdje ima nekih izvoznika koji imaju dobre ideje, fali im kapitala. Vi imate kapitala? Apsolutno, znači poslovni anđeli imaju kapital, a treba ih motivirati da investiraju taj kapital u Hrvatsku. A evo, vjerujem da ćemo i u suradnji sa Ministarstvom gospodarstva s kojima surađujemo stvarno dobro, da ćemo naći okvir kako potaknuti investicije u to, jer je to jako rizično investiranje. A evo, da se nadovežem samo na taj kapital za startupe. Kapital za startupe nije dostupan putem banaka, nijedna banka ne želi investirati u startupe, koliko god one pričale o tome i tu se treba naći model kako motivirati isto investitore i dati kapital startup tvrtkama. Profesorica Ivanov. Otprilike svakih 30 godina počinje neki novi ciklus. Mislim da s ovom godinom nekako prolazi ovo loše vrijeme i da se trebamo nadati da postoje razlozi da u budućnosti sve ove promjene koje će donijeti digitalna transformacija, pa i rješavanje nekakvih geopolitičkih napetosti koje sad postoje, moraju se raščistiti, će zapravo otvoriti vrata prema ovom nekom novom valu uzleta u poslovnom ciklusu. Problem Hrvatske je što ta vrata kad se otvore treba biti spremna, a mi nismo spremni. Dakle, mi u ovom trenutku ne znamo šta će biti za 10, 20, 30 godina, kakva će biti zanimanja. Kažu da će nestati 60-70% zanimanja kako postoje danas. Neće biti, ne znam, najbanalnija stvar poštari, nego će dronovi nositi robu. Nestaće klasična manualna fizička... Roboti će preuzeti fizički posao. Roboti će preuzeti sigurno proizvodnju i u Hrvatskoj mislim da od toga ne treba praviti dramu. Mislim će biti neki robot koji vodi panel rasprave. Mi kao narod nestajemo. Znači, roboti su nam nešto što će nam jednim dijelom nadoknaditi manjak radne snage. Nestaće oni poslovi koje mogu obavljati određene mašine. Neće nestati poslovi gdje je u pitanju i potreba i dalje potrebna za čovjekovom kreacijom i inovativnošću, nadzorom, upravljanjem. Ti poslovi će ostati. S tim područje je nešto što se svakako razvija i sve što napravimo u pravcu toga da ojačamo znanja i vještine naših mladih u tom području sigurno će biti korisno. Samo je ovakva informacija jedna, bio sam sad sa Fincima, Finska ukida predmete u školama. Finska ukida predmete u školama i oni idu u tom smjeru, oni su najbrži u tom prilagođavanju školstva. Recimo, oni već uče... Čekajte, i matematiku isto ukidaju. Idu prema sistemu koji je... Ako nju ukinu, moje kćeri se selo u Finsku, ja sam u problemu. Ja isto. Ali jednostavno, evo, recimo, oni su brzi u tome i rekli su mi da oni već sad u školama uče o sistemu američkom gdje je Trump i znači u tom globalnom sistemu, znači već sada. Znači oni su spremni odmah reagirati. To je važno. Što ne Jurčić? Pitanje ili samo slobodno? Ne, ovo je završna misao. Završna misao. Mislim da smo vidjeli da imamo još jako puno problema i izazova kojima često odgovor možemo naći u značajnom pojačanju izvoznog kapaciteta, pogotovo više dodane vrijednosti. I mislim da je jako lako danas u Hrvatskoj biti cinik i negativan, da je hrabro biti optimist. Što imate protiv cinizma? Pa to je super.
Ako nije konstruktivan, onda je samo šteti. Teško je biti optimist, ali mislim da smo mi u poziciji kad stvarno možemo biti optimistični, kad imamo situaciju da nam trendovi igraju u našu korist i da imamo, čini mi se, ipak jedan sustav koji je spreman to iskoristiti, da napravi još jači iskorak, a ne da se opusti. Tako da ja mislim da pred nama, kažem, izazovi su veliki, ali mislim da postoji jedna spremnost uhvatiti se u koštac s njima od obrazovanja do monetarnih pitanja, fiskalnih i svih drugih koji određuju gospodarstvo Republike Hrvatske. Potpredsjednice Dalić. Pa ja sam u stvari se htjela referirati na onaj dio rasprave gdje se govorilo o dužničkom i nedužničkom financiranju i u stvari reći da mi jesmo malo danas ostali kratki za jedan dijelić, ja mislim, bitne informacije, a to je da baš tog nedužničkog i kvazi vlasničkog financiranja ima otprilike u iznosu od nekih 1 milijardu i 100 milijuna eura za vas, poduzetnike, kroz europske fondove. I u dijelu inovacija, posebno važno, dakle, za razvijanje i podržavanje i inovativnosti i izvozne sposobnosti, u dijelu malih i srednjih poduzeća, a kroz HAMAG i u dijelu i garancijskih šema i kreditiranja uz vrlo povoljne uvjete. Čuo sam da ima i bespovratnih sredstava za inovativne proizvode, je li tako? Tako je. Dakle, Evo, čini mi se da imamo ovdje jedan primjer tih inovativnih proizvoda. Imamo. Jel vi imate neke inovativne proizvode za koje ste dobili bespovratna sredstva? Jesam li krivo shvatio? Ja sam iz tvrtke PANA drvna industrija i mi smo evo u prve 3 firme sa AD Plastikom, mi i još jednom tvrtkom dobili od Ministarstva gospodarstva potpisani ugovor i krenuli u inovativni proizvod, znači proizvodnja prozora, drvenih proizvoda, prozora od domaće naravno sirovine u finalni proizvod još pojačan sa inovativnošću koja je usmjerena apsolutno prema izvoznom tržištu. Koliko novca ste dobili? Mi smo dobili 5 milijuna kuna. Bespovratno? Bespovratnih, naravno. Od Ministarstva gospodarstva? Tako je. Cijela investicija je 13,5 milijuna kuna, a 5 milijuna kuna je povratnih sredstava. Znači, inovativni, je li bilo puno papirologije, ste se namučili? Pa gledajte, naravno da treba dosta papirologije u smislu predaje i svega ostalog, ali opet za taj veliki projekat nije toliko. 1 milijardu i 300 milijuna eura. Milijarda 300 čeka kod vas? 1 milijarda i 300 milijuna eura je namijenjeno poduzetnicima iz europskih fondova. Trenutno je otvorenih poziva otprilike 4 milijarde kuna, što znači nešto više od 500 milijuna eura. Ko ima inovativni proizvod u dvorani? Dignite ruku da vas vidim. Ko bi mogao? Vi bi mogli aplicirati, ajmo dalje. Eno, ajmo da vas vidim. Evo, potpredsjednica vlade ovdje. Dakle, novac čeka. Zašto ste nasmijali? Da, zašto ste se nasmijali? Ono što je... Molim? Je li vas ubila administracija? Pa mogu reći da administracija nije toliko zahtjevna. Mislim da konzultanata ima dovoljno danas već i na tržištu koje znaju projekte pripremiti i raditi. Mislim da treba... Pa gledajte, ako se dobiju projekti, sigurno da onda nisu skupi jer je u određenom postotku tog projekta. Ali sigurno da treba biti uporan, vjerovati, optimističan ako želimo razvijati proizvodnje, nove proizvode i taj potencijal i sredstva koja su namijenjena za proizvođače, sigurno da ih treba što više iskoristiti i na taj način pokušati biti još konkurentniji sa novim proizvodima na europskim tržištima i drugim tržištima. Hvala vam lijepo na vašem iskustvu. Završite misao, potpredsjednice. Da, europska sredstva se raspodjeljuju u strogo definiranoj proceduri. Ako pogledate iskrenije, onda je ta procedura i logična, zato jer se u tom slučaju radi o javnome novcu Europske unije, koja je, instaliravši te procedure, u stvari instalirala i način zaštite toga novca, kao što se javni novac i inače treba štititi i kao što ga na kraju konca i mi pokušavamo štititi kada dajemo sredstva iz vlastitoga, odnosno državnog proračuna. Međutim, ono što sam zadnje željela reći, ovaj novac je velika prilika zato što 1 milijardu 300 milijuna eura kroz različite programe za različite sektore je jako veliki novac koji ima funkciju kvazi kapitala, bespovratna sredstva. Dakle, funkcionira kao kapital.
slažem se sa svima onima koji u ovoj dvorani misle da je to išlo sporo i ne bih sad ulazila u razloge zašto je išlo sporo, ali vjerojatno je posljedica i toga da smo mi nova članica, da i ljudi koji to rade u državnoj službi trebaju savladati, da je to, kako je komplicirana procedura za vas, tako je komplicirana i za nas. Ali... Vi ste mi tipična političarka, sad bi neko od vaših kolega rekao SDP je kriv, oni su to sve sporali. Pa ne bih sad, mislim da nije smisao ove naše rasprave identificiranje tko je kriv, nego bi smisao bila, barem kako je ja vidim, raspraviti što možemo, a to je da podržimo i poduzetnike i izvoz. Ali ono što sam željela reći, mislim da smo te mnogobrojne početne poteškoće savladali i kroz kadrovsko jačanje i kroz iskustvo koje su ljudi stekli. Dakle, do kraja godine otvorit će se još 6 poziva dodatnih, čime će se ovaj iznos otvorenih poziva, znači i novca raspoloživog da se za njega natječu poduzetnici sa ovih postojećih 600 milijuna eura dodatno povećati i doći do točke da taj europski novac bude u potpunosti raspoloživ. Gospodine Lalovac, ili HDZ kriv? Bitno je da smo 4 godine u integrirajućim procesima Europske unije. Znači, to je bitno da sad počinjemo govoriti o gospodarskom rastu, da težimo još većim stopama gospodarskog rasta i ja se nadam da će svi ovi procesi koji su sada pozitivni još više ubrzavati, da počinjemo osjećati na kućnom budžetu šta to znači biti i dio jedinstvenog tržišta, ne samo deklarativno kroz određene marketinško-političke poruke. Što je rekla kolegica Dalić, puno je novaca na raspolaganju, tu smo da se sve više fokusiramo kako što više tog novca privući u Republiku Hrvatsku. Ja se nadam da će još gospodin Bago biti, kad bude 15. ili 16. konvencija, kada budemo govorili da imamo i ovaj dio tečaja riješen, to znači da ćemo tada uvesti euro, da će ponovo biti jedna druga priča u tom, i to je jedan proces koji više ne možete zaustaviti. Poduzetnici su se tu puno brže i jače integrirali u Europsku uniju i kroz tržišta i sigurno su se brže prilagodili tržištu. I to je sad jedan proces koji više ne možete zaustaviti. Mi smo mala administracija, općenito gledajući kao našu državu, mala smo administracija i nema nikakvih razloga da se ta mala administracija, bez obzira, gledajte, u Briselu još ima puno većih administracija nego naših i zato je ovaj problem Europe s više brzina, zato što se teško donose odluke i kada krene ova tema koja danas je bila tema Europa sa više brzina, ja sam sasvim siguran da će Hrvatska, jer ima potencijala, imamo izvoznik, imamo jako puno pametnih i mladih ljudi koji će to ubaciti u tu brzinu. Ja se svakako vjerujem da Hrvatska može biti u ovoj najvećoj brzini. Hvala lijepo. Gospodine Bago, u koju brzinu ćemo ući? 5., 6.? Pa ja sam vam uvijek optimist. Kad je bilo pitanje Domovinskog rata, panika velika, mi smo ipak izašli kao pobjednici. Kad je bilo pitanje da li ćemo ući u NATO i Europsku uniju, mi smo ušli u NATO i Europsku uniju. Mi ćemo isto tako prosperirati i u budućnosti. Sve ovo što se nama dešava u jednoj velikoj mjeri je posljedica činjenice da smo mi prošli kroz rat i rat nije samo materijalno razaranje, rat je i moralno razaranje. Tu smo doživjeli, još uvijek doživljavamo veliku katarzu. Dakle, što se mene tiče, ja sam optimist. Ova konvencija, ove konvencije koje mi organiziramo je zapravo pokušaj daljnjeg senzibiliziranja hrvatske javnosti za potrebom izvoza, jer kao mala zemlja nama nema druge budućnosti nego biti čvrsto vezan i sa svojim susjedima, imati dobre odnose s njima, biti vezan u širu regiju kojoj pripadamo, a to je sigurno Europska unija i to jesmo. I u ovim više brzina treba se znati argumentirano postaviti i boriti. Dakle, ja ne dvojim za budućnost. Ja se želim, evo na kraju, i jedan dobar dio nas će se razići ovdje, zahvaliti svim našim partnerima. Želim se zahvaliti Hrvatskoj narodnoj banci. Mi kontinuirano imamo ovakve razgovore, očito
ti razgovori koriste i njima i nama, nama posebno, a za njih zapravo ne znam, ali nadam se da koristi. Ne mogu ja to reći, ja pretpostavljam da je. Zahvaljujem se svim panelistima, svima vama koji ste došli, zahvaljujem se Vladi Republike Hrvatske na pokroviteljstvu, ali posebno bi se htio zahvaliti potpredsjednici Vlade, gospođi Dalić. Ja ne znam, jel znate kakav slučaj da je potpredsjednik Vlade ovoliko vremena potrošio na jednom skupu, pa evo, ja se još jednom zahvaljujem od srca, jedan aplauz, dobar dan. Nisam ja potrošila vrijeme, ja sam investirala vrijeme. Nisam ja potrošila vrijeme, ja sam investirala vrijeme. Dame i gospodo, s nama su bili Davorin Štetner, Marijana Ivanov, Marko Jurčić, Martina Dalić, Boris Lalovac, Darinko Bago i uvijek hrabri Vedran Šošić. Pozdravimo ga jednim velikim pljeskom.